odnose unutar drugih stranaka, pa niti unutar naših koalicijskih partnera, to je njihov unutarstranački odnos, njihovo postupanje, izborni proces. U tom izbornom procesu uvijek dođen i ne uvijek, nego često dolazi do previranja, nekad i do sukoba. To je nešto što se događa i u drugim političkim strankama, prema tome ja sam uvjeren, siguran sam i razgovarajući s kolegama u Vladi da je parlamentarna većina, vladajuća većina stabilna, da će takva ostati nakon njihovog izbornog sabora, da će nastaviti raditi sa stabilnom vladajućom, odnosno parlamentarnom većinom. Ne bih sada, to je unutarstranačka stvar Domovinskog pokreta. Oni će u svom izbornom saboru odlučiti o novom vodstvu Domovinskog pokreta, ali ono sam rekao, ja sam siguran, razgovarajući s njima, da ćemo mi nastaviti rad u ovakvom